Najviši američki diplomata Anthony Blinken uputio je snažnu poruku utorak na večer, svirajući gitaru i pjevajući Rockin' in the Free World sa ukrajinskim bendom u podzemnom baru. Prije pjesme Blinken je rekao: "The United States is with you. So much of the world is with you. Sjedinjene države su uz vas, veliki dio svijeta je uz vas i oni se bore ne samo za Ukrajinu, već i za slobodni svijet i slobodni svijet je također uz vas." Blinkenova posjeta uslijedila je u trenutku kada je Rusija izvela niz zračnih napada na drugi po veličini grad Ukrajine, Harkov, u sjeveroistočnom dijelu zemlje, pogodivši stambenu zgradu i ranivši najmanje 17 ljudi. Ruske trupe napredovale su posljednjih sedmica, iskorištavajući ukrajinski nedostatak vojnika i topničkih granata. Ovo je Blinkenova prva posjeta Ukrajini otkako je Kongres usvojio dugo odgađani paket pomoći od 61 milijarde dolara. Blinken je uvjeravao Ukrajince da je pomoć na putu. "Pomoći ćemo vam da odbijete napade Rusije, otežati im da vas napadnu i držati Crno more otvorenim, da možete nastaviti razvijati svoju ekonomiju i nastaviti pomagati hraniti cijeli svijet. Znamo da je vrijeme od ključne važnosti. Zato je minut nakon što je Kongres odobrio vaš veliki paket pomoći, predsjednik Biden poslao streljivo, oklopna vozila, projektile i protuzračnu odbranu Ukrajini." Jedan stručnjak za Glas Amerike kaže da se čini da Rusija trenutno ima prednost u ratu. "Trenutno imaju veliki politički zamah zbog nedavne reinauguracije Vladimira Putina, zbog Dana pobjede i činjenice da za Rusiju postoji velika prilika upravo sada u maju i junu da učine nešto što će pomaknuti granice i promijeniti situaciju na terenu." Drugi stručnjak se složio, ali kaže da je također važno napomenuti da Rusija nije niti blizu pobjede u ratu protiv Ukrajine. "Ali Rusija je jednako daleko od pobjede, šta god to za Rusiju značilo, kao što je bila prije 6 mjeseci, kao što je bila prije godinu dana ili kao što je bila prije 2 godine.